Na ovom mjestu u toku su pripreme za smještaj raseljenih nakon potresa. Građevinski radnici postavili su temelje. Kažu da će prvih 310 objekata biti završeno u naredna 4 mjeseca. 2 kilometra dalje Seker živi u šatoru. U potresima je izgubila 4 člana porodice. Hitno joj je potreban smještaj. Želimo da nam vlada osigura dom. Do sad smo primili malo pomoći. Nemamo mnogo izbora. Kada bismo imali kuću, mogli bismo barem dostojanstveno oplakivati umrle. Deseci kuća u njenom selu su srušeni ili su teško oštećeni. Od 90 nekadašnjih mještana, trećina je poginula u potresu. Više od 2 miliona ljudi u 11 turskih provincija živi u šatorima. Ljudi žele da što prije usele u kuće. Nadležni tvrde da je stalni smještaj prioritet, ali brojni stručnjaci ovdje kažu da je postavljanje temelja rizično zbog naknadnih podrhtavanja tla. Izbori u Turskoj su za manje od 2 mjeseca. Yunus je inženjer iz Kahramanmaraša, vjeruje da je vlada požurila s obnovom kako bi izbjegla političke posljedice potresa. Kaže da će grad praktično izgubiti centar ako se bude dijelio i fragmentirao bez konkretnog urbanističkog plana. Naša glavna briga su naknadna podrhtavanja. Tlo nije stabilno. Još važnije, ako ne budemo radili u skladu s planom, grad će opet biti u opasnosti zbog blizine rascijepa. Stoga je potrebno pravilno planiranje. Naš sagovornik procjenjuje da je potrebno izgraditi 500 000 zgrada u potresom pogođenim područjima. Uprkos vladinim obećanjima da će taj ogromni poduhvat biti okončan za godinu, on vjeruje da će biti potrebno mnogo više.